Ćao ljudi, ja sam Robert Datičin. Dobrodošli na moj YouTube kanal. Kada me pitaju čime se bavim, ponekad nisam siguran šta da odgovorim. Ali priča je opet najbolje pričati iz početka. Zar ne? Rođen sam 11. juna 1989. godine u Banja Luci, a po zanimanju sam magistar ekonomije, čije sam zvanje stekao na Ekonomskom univerzitetu u Bratislavi. Već dugi niz godina bavim se digitalnim marketingom, a određen dio života proveo sam radeći i kao međunarodni teniski sudija na najvećim svjetskim turnirima, gdje sam između ostalog imao priliku da sudim Nadalu, Mareju, Zvereu, Timu, Berdihu, Del Potru i mnogim drugim igračima. A uz to govorim i 5 stranih jezika. For me it's really special to be here. Para llevar a casa, pero si la puede cortar sería genial. Yo fiquei em choque. Como você conhece nossa região? Как жить 23 часа в Киргизстане без... Mi parli italiano se voi. Ah, ok. A imam i mnogo drugih interesa i hobija, mada moja najveća ljubav su bez dileme putovanje. A ovaj kanal posvećen je upravo njima. Naime, još kao mali maštao sam da putujem svijetom i upoznajem druge kulture i narode. Drugi običaj i tradicije sa kojima ću učiti o životu i svemu onom lijepom što on nudi. Maštao sam tada da jednoga dana budem građanin svijeta i da svoja iskustva prenosim drugim ljudima. Ali znate šta? Ja sam svoj najveći san već ostvario i na ovom kanalu na kojem se upravo sada nalazite hoću da ga podijelim sa vama. Stoga, dragi moji ljudi, stvari stoje ovako. Svake sedmice na mom kanalu dobijat ćete novi video sa neke destinacije širom svijeta. Ponekad će to biti neke veoma egzotične i divlje destinacije poput ovih koje vidite sada, a ponekad ćemo putovati našim krajevima i upoznavati ljepote koje imamo u svom dvorištu. Nekako da se za svakoga nađe po nešto. Kroz svoja putovanja pokušat ću da vam približim druge kulture i običaje, da vas upoznam sa nekim posebnim ljudima o kojima se ne priča mnogo, a iza kojih stoje prave fontane neispričanih priča, ali da vam pokažem sve ono lijepo što ovaj svijet nudi. Da, posebno ću se truditi da ovaj kanal bude jedno mjesto čiste pozitive koje vas neće opteretiti i iz kojeg ćete na kraju svakog dana moći nešto naučiti. Mjesto koje će vam izvući osmijeh na lice, baš kao što je ova slatka curica upravo izvukla meni. Dok posmatram njen osmijeh, mislim da se od njegove slatkoće upravo topio neki glečer negdje na Islandu. Stoga, ako vam se dopada ovo što ste do sada čuli, pretplatite se na moj kanal i uključite dugme za notifikaciju kako ne biste propustili videa koja dolaze, a ja vam obećavam mnogo avantura i putovanja u razne krajeve svijeta. Uostalom, evo u 10 sekundi da vidite kako će to da izgleda. Ali prije nego završim ovaj video, hoću da podijelim sa vama nešto što sam skoro pročitao. Naime, da li ste znali da je više ljudi bilo u svemiru nego što je obišlo sve zemlje svijeta? Kada sam prvi put pročitao ovu rečenicu, nisam mogao da vjerujem da budem iskren. Mislim, pazite samo koliko mali broj ljudi na svijetu je obišao čitavu planetu. Ali upravo ova rečenica probudila u meni jedan novi san. San da obiđem sve jednu zemlju svijeta i zavirim u svaki njen kutak. San koji će, ako Bog da zdravlja i sreće prije svega, živjeti u meni još dugo godina, a koji ću ja ovdje dijeliti sa vama. Uostalom, bilo bi lijepo jednoga dana u poznim godinama na pitanje šta si radi u životu, odgovoriti, a ništa posebno, obišao čitav svijet. Pozivam vas da i vi budete dio ovog mog putovanja i novog sna, a ja ću vam sadužiti svojim pričama.
be.